Lezi i zatvori oči. Lijepo ispruži svoje nožice, a ručice mirno spusti pored sebe. Dlanove možeš ostaviti otvorene u slučaju da poželiš osjetiti malo čarobne, zlatne prašine. Osjećaš se sigurno i opušteno. Prvo smiri ručice i nožice koje su ti sada toliko zahvalne što si im omogućio ovaj maleni predah. Nožice te nose marljivo cijeli dan. Šetaju za tebe kada gaziš šuškavo jesensko lišće. Šuljaju se za tebe kada želiš skrivečki pojesti još jedan bombončić prije ručka. O, kako su ti nožice sada zahvalne. Udahni jedan duboki udah samo za svoje nožice i osjeti kako ih puniš novom snagom. Sada obrati pažnju na ručice. I one rade marljivo za tebe cijeli dan. Drže tvoju žlicu kada jedeš svoju najdražu juhicu od bundeve. Prskaju tatu ili mamu uvečer dok se kupaš. Grle tvojeg najdražeg medvjedića prije spavanja. O, kako su ti sada ručice zahvalne. Udahni jedan duboki udah samo za njih i daruj im novu snagu sve do vrškova prstića. Osjeti kako te ta nova snaga poškakljala po nožicama i po ručicama. Ako zatvoriš dlanove, možeš i osjetiti kako si ulovio malo te čarobne, zlatne prašine. O, kako je to ugodno! Sada ćeš odmoriti svoje misli. Odmorit ćeš ih tako što ćeš samo pozdraviti svaku misao koja ti dođe i pustiti je da ode. Promatraj samo svoje disanje. Udahni jedan duboki udah i osjeti kako puniš svoj trbuščić čarobnom, zlatnom prašinom. Sada izdahni i zamisli kako se tvoj trbuščić prazni i kako se čarobna, zlatna prašina izlila posvuda oko tebe. Još jednom udahni i napuni svoj trbuščić veseljem i srećom. Dok izdišeš, zamisli kako izlazi sve što te danas možda rastužilo ili naljutilo. Napravi još nekoliko ovakvih čarobnih udaha. Napravi ih baš onoliko koliko ti treba. Kada si spreman, protrljaj svoje ručice i umi svoje lice sa malo čarobne, zlatne prašine. A sada polako otvori oči.